čestitku povodom 11. maja, Dana zastave, uputila je predsjednica Bošnjačkog nacionalnog vijeća Jasmina Curić. Danas, 11. maja, na jedno od najvećih praznika možemo kazati da smo ostvarili mnogo, ali da moramo raditi mnogo više, kako bi buduće generacije mogle ovdje sigurnije i sretnije živjeti. Naša budućnost su mladi koji čuvaju svoju historiju, kulturu i običaje kroz rad na različitim projektima i manifestacijama. Naša budućnost su naši uspješni profesori, sportisti, ljekari, ugledni preduzetnici, naučnici, i to ne samo u Sandžaku. Sandžaklije su ponosni i uspješni u Sandžaku, dijaspori i svijetu. Sandžak ima čime da se ponosi, rekla je između ostalog u čestitki povodom 11. maja, Dana zastave, predsjednica Bošnjačkog nacionalnog vijeća Jasmina Curić.